Općina Lopar na otoku Rabu broji oko 1000 stanovnika, a glavna gospodarska djelatnost je turizam. Sama turistička sezona donosi 15.000 turista i to je možda jedan ekstrem koji je vrlo rijedak na našoj obali. Imamo puta 4, puta 5, puta 15, mislim da vrlo, vrlo rijetko. I to je nešto što Lopar izdržava i nešto što cijela infrastruktura na neki način mora izdržati, ali nije to jednostavno postignuti s obzirom da tih 1000 stanovnika mora cijelu godinu plaćati i održavati tu infrastrukturu. Najveća i najpoznatija pješčana plaža u Loparu je Rajska plaža. Sada je prazna, ali kad dođe ljeto ova plaža je prepuna turista. Zbog svog izgleda i poznatog pjeska svrstava se među najljepše jadranske plaže. Što se tiče smještajnih kapaciteta, najviše noćenja ostvaruje se u privatnom smještaju. U Loparu imamo gotovo 11.000 ležajeva prijavljenih. Od toga imamo više od pola u samom obiteljskom smještaju, nešto više od 6.000, a po ostvarenim noćenjima to je 750.000 noćenja u prošloj godini i gotovo polovica u privatnom smještaju, a to je 375.000 noćenja. Najave za ovu turističku sezonu su odlične. Prognoze su odlične, nema više Schengena, valuta je jedna, mislim da će ovo biti jedna od najjačih turističkih sezona koje smo ostvarili od samostalnosti Republike Hrvatske. Općina Lopar može se pohvaliti i novom sportskom dvoranom, koja se koristi za brojne sportske, ali i kulturne te društvene djelatnosti. Sportska dvorana je otvorila kompletno jedan novi list društvenog života u otoka, ne samo same općine Lopar. I to znači da sve ono što je bilo preko zime je problem, sada nam ta infrastruktura sportske dvorane omogućava i sportska dvorana je neprestano u funkciji. Znači ujutro sa djecom osnovne škole kada to vremenski uvjeti ne dozvoljavaju da budu vani, pa onda u večernjim satima od djece osnovne škole pa i onih koji su malo stariji pa do dama, gospođa koje imaju isto svoje aktivnosti, pa do nekih predstava i raznih aktivnosti koje se događaju u samo sportskoj dvorani. Trenutno općini Lopar planiraju izgradnju novog vrtića. Projektna dokumentacija i građevinska dozvola su spremne, a sa gradnjom bi se moglo krenuti do kraja ove godine.